Čujem pjesmu slavu ja dok sunce polako izlazi. Vjetar je blag, a vrbe uz obalu nježno se miše. Ovdje nijedan bik ne može se sakriti. Njegova prisutnost je jasna u svakom koraku i sjaju. Koji će umjetnik uhvatiti taj sjaj, veliku glavu i rogove u sliku staviti. Svaka crta i potez gista traga će za snagu koja u njemu blista. Dok sunce obasja, a vjetar nježno pjeva, bikova veličina u svemu se odražava. Koji umjetnik može nacrtati tu golemu glavu, te veličanstvene rogove? Sunce obasjava, vjetar nježno pjeva, bikova veličina u svemu se odražava. Koji